Vaš je čas. Predragi sinovi, kako sam radosna što vas vidim ovdje sjedinjene kao braću što se ljube, da biste mogli moliti zajedno sa mnom u jednom cenakulu koji obnavlja čudesnu stvarnost onoga u Jeruzalemu. I vi ste u ovoj kući sjedinjeni sa mnom da biste se ljubili, zajedno molili i razmišljali o svom životu posvete mom bezgrišnom srcu. Kolike milosti ovih dana izljevam na crkvu i svijet, Kolike milosti izviru iz mog bezvješnog srca za vas, za cijeli moj pokret, za vašu zemlju koja prolazi časove patnje i tegobe i toliko treba pomoć svoje nebeske majke. Ja sam majka i kraljica vaše domovine. Ljubim vas s osobito majčinskom nježnošću. Danas želim donijeti utjehu i radost svima koji žive u ovoj meni predragoj zemlji. Zato se služim vama, svećenici, sinovi posvećeni mom bezgrišnom srcu. Vaš je čas. Čas je vašeg javnog svjedočenja. Budite svjedoci ljubavi. Ljubite svoju braću s svojim srcem i mojim majčinskim srcem. Ljubite sve, naročito one najudaljenije, najsiromašnije, najpotrebitije i one koji najviše trpe. Mojim srcem ljubite grešnike, one koji hode putem odbacivanja Boga, ateizma, mržnje, nasilja i nečistoće. Nek vaša ljubav sada siđe kao moj majčinski lijek na tolike otvorene i krvave rane i tako postanite tvorci mira, zajedništva i velikog bratstva. Budite svjedoci molitve. Molite uvijek, molite više, molite svetu kronicu. Umnažajte cenakule molitve među vama svećenicima i također svjednicima. Iznad svega širite oko sebe obiteljske cenakule koja ja želim kao lijek za velika zla koja danas prijete opstanku kršćanske obitelji zbog ozakonjenja abortusa, razuda i svih sredstava za sprečavanje života. Molito možete postići sve od gospodina. Molitom koju molite zajedno sa mnom, svojom nebeskom majko, možete postići veliki dar preobrazbe srdaca i obraćenja. Svakodnevno možete molitom udaljavati od sebe i svoje domovine tolike opasnosti i zla. Budite svjedoci milosrđa. Danas vi morate biti iznad svega veliki i poseban znak božanskog milosrđa. Nek vaše srce bude slično Isusom, dobro, strpljivo, krotko, ponizno i milosrdno tada ćete uvijek darivati svjetlo božanske ljubavi i vodit ćete sve na put spasenja. Ne sudite nikada, ne osuđujte nikoga. Vaš jedini zadatak da spašavate nad naravnom snagom svoje molitve, trpljenja i žrtvovanja. Čudo milosrne Isuse ljubavi uskoro će se ispuniti u vašem vremenu. U tom se sastoji trijumf mog bezvješnog srca. U najvećem trijumfu milosrdne Isusove ljubavi koja će izmijeniti svijet i odvesti vas u novu eru ljubavi, svetosti i mira. S ovog cenakula blagosiljan se vas, svoj pokret, vašu domovinu, crku i cijelo čovečanstvo.